domovini. Gospodine predsjedniče Republike Hrvatske i vrhovni zapovjedniče oružanih snaga Republike Hrvatske, molim dopuštenje za početak svečanosti davanja prisege. Imate dopuštenje. Na zapovjed. Gospodine zapovjedniče bojne za temeljnu vojnu obuku, nastavite zapovijedanje postroje. Na zapovjed! Za donošenje državne zastave! Pozdrav! Nade! Stop! Da ću savjesno i odgovorno izvršavati službene zapovjedi, braniti suverenitet i teritorijalnu cjelovitost Republike Hrvatske, te poštivati i štititi temeljna načela slobode i jednakosti. Prisežem! Ročnice i ročnici, čestitam vam na danoj svečanoj prisezi. Mladim vojnikinjama i vojnicima koji se odlučili na poziv da služe svojoj domovini. Prije svega zahvala vašim roditeljima koji su vam podrška bili u ovoj odluci. Isto tako je koja će biti podrška ovih 6 tjedana koliko vam je preostalo u vojarni 123. Hrvatske brigade u Požegi. I sve onu obuku koju ćete prolaziti sa vašim instruktorima na vježbalištima u Novom selu u Glavici. Čestitam na današnjoj prisezi, ali isto tako pokušat ću vas prisjetiti da onog trenutka kada se odlučite poslije ovog dobrovoljnog dragovoljnog služenja vojnog roka da postanete hrvatski vojnici, da odora koju nosite na sebi i koju ćete nositi, oznake koju ćete nositi i zastavu koju ćete gledati svako jutro, na koji su način stečeni, na koji način je izgrađena Hrvatska vojska, na koji način je opremljena Hrvatska vojska i na koji način smo mi nastali i danas kao takvi iznimno cijenjeni i priznati u svim mirovnim misijama i operacijama, zadaćama koje obavljamo na jedan častan i pošten način. Na način života koji ste odabrali da to nije posao, to je služenje državi 24 sata. I kao takvi moramo biti primjer društvu i kao takvi uvijek moramo biti uzor svim novim generacijama ročnika i ročnica koji će odlučiti se poći za istim putem kao vi. Dragi ročnici i ročnici, čestitam na položenoj prisezi. Ovo je, čini mi se, 4. puta da sam ovdje u Požegi i drago mi je, vidim da taj proces ide i da popunjavamo vojsku ljudima koji žele biti vojsci. To nije mala odluka. To je velika odluka i to je teži put. U životu je puno toga stvari izbora. Nije sve. Hrvatski put, put naše države, našeg identiteta, našeg stvaranja, nastajanja, uzdizanja, posretanja, odjetanja, je bio teži put. Teži put u usporedi sa skoro svim nacijama koje danas naseljavaju i čine Evropu. To je činjenica. Nismo to birali. Povijest, okolnosti, sudbina, susjedi, neprijatelji su nam to priuštili i iz toga učimo i to smo u stvari mi. To se promijeniti ne da. Naš put je bio težak, ali u glavnini čist, ispravan i uspravan. Svaki život, svaka ljudska sudbina ima svoje strahove, posrtanja, nejasnoće, nesigurnosti, bojazni, ali isto tako i svoju putelju. I putanje Hrvatske države je bila čista, blistava, prava putava. Nemojmo dakle iz toga što je naš put teži izaći obeshrabljeni, nego potaknuti, jaki, sa vjerom u danas i sa sigurnošću da će sutra biti bolje. S onom preferencijom za ono što dolazi sutra, ne ono što je bilo.
to je za nas. Gospodin ministar i načelnik glavnog stožera su rekli sve bitno i ja to neću ponavljati. Položili ste prisegu na hrvatski ustav, to je temelj društvenog dogovora ljudi koji žive u Hrvatskoj. U prisezi koju je netko pisao i napisao je dobro, nisam o tome ranije previše razmišljao, na sam kraj prisege stavio je dvije vrijednosti, posebno ih je istaknuo, dvije vrijednosti koje vama daje na neki način u amanet, kako kažem. To su jednakost i sloboda, odnosno drugim redom, sloboda i jednakost. Bez slobode nema čovjeka. Postoje ljudske slobode, temeljne slobode i postoje ljudska prava. Sve počinje od sloboda. Sloboda da se krećeš, sloboda da dišeš, sloboda da se udružuješ, da se udeš ili da se ženiš, da rađaš i stvaraš djecu, da živiš u zajednici. I prava. Ali s druge strane i zajednica koje nešto duguješ jer ti je ona omogućila okvir, dala ti je poticaj, dala ti je mogućnost da se kreiraš, da se unapređuješ, da budeš bolji čovjek. Jednakost, jednako tako, jako važna stvar i nije slučajno bila sadržana u prvim deklaracijama prava čovjeka u prosvjetiteljstvu i onome što je u stvari u mnogo čemu temelj modernog svijeta u kojem živimo i Europe u kojoj pripadamo. Jednakost pred zakonom, jednakost u šansama, naravno ne jednakost svaki puta u svemu i u statusu, jer kada su svi jednaki, to znači da je jedan upravlja njima. Ni vojska nije zajednica ili udruga ili organizacija potpuno jednaka. Postoji hijerarhija, postoji odgovornost za zapovjed i za izvršenje te zapovjede. Ali svako moderno, demokratsko društvo, zdravo društvo, počiva na principima jednakosti, na jednakoj šansi i na pravu da, i na mogućnosti pojedinca čovjeka da traži svoju sreću, da naprosto proganja, da ide stalno za njom i da u tome pazi na prava drugih, ali da gradi sebe, da se obrazuje, tako se da se usavršava kao ljudsko biće i kao pripadnik zajednice. Dakle, od svega što ste rekli, ja ću biti slobodan da istaknem svega što ste rekli u vašoj prisezi, da naglasim te dvije neslučajno sadržane stvari, riječi, ta dva pojma. Jednakost i sloboda. To ćete prenositi svijetom, tamo gdje budete išli, kada budete išli i ako to odlučite, zajedno sa hrvatskim stijegom, sa hrvatskim barjakom. Budite domovini vjerni, budite zdravi, borite se za sebe, borite se za Hrvatsku. Živjeli. Hvala vam, gospodine predsjedniče.